Sve banke imaju propisane neke razloge zašto odbijaju klijente. Najčešći razlozi koji se nama događaju je zaposlenje na određeno vrijeme, znači ako nemate ugovor na neodređeno, nažalost u tom trenutku se ne možete kvalificirati za naš proces. Drugo je bonitet poslodavca. U Hrvatskoj postoje 3 ili 4 bonitetne agencije koje daju bonitetne ocjene poslodavcima. Svaka banka ima propisano do koje bonitetne ocjene pušta predmete. Broj zaposlenih, znači ako ste zaposleni u d.o.o. koji ima manje od 10 zaposlenih, to je vrlo vjerojatno razlog za odbijanje kredita. I često nam se događa da ljudi recimo imaju jednu transakciju, pokušali su uplatiti srećku u Hrvatskoj lutriji, to se vidi na prometima, to je automatski znak da se kladite i kredit se ne može realizirati.